To God be the glory. Mir vam Boži, draga braćo i sestre i dragi prijatelji, zaista sva slava i čas našem Bogu. Ovom prilikom vam se želim obratiti sa temom Posljednji neprijatelj. Da li naslučujete o čemu se radi? Posljednji neprijatelj. Možda ne, možda da. <laughs> A da budemo sigurni, evo ja vas pozivam da zajedno sa mnom otvorimo ključni redak ovog govora. On se nalazi u prvoj poslanici Korinčanima u 15. poglavlju. Znači prva poslanica Korinčanima 15. poglavlje. Tu čitamo 26. redak. Posljednji neprijatelj koji će biti uništen jest smrt. Od početka čovjekove povijesti na zemlji smrt vreba svakoga. Mladog i starog, bogatog i siromašnog, zdravog i bolesnog, onoga koji čini dobro i onoga koji čini zlo. Ne pravi razliku. Prije ili kasnije, svi su se suočili s njenom stvarnošću, Nitko od nas nije uspio pobjeći iz njenih kanđi. Jedan od najsveobuhvatnijih primjera ove teme smrti je onaj koji je povezan sa ratom. Evo neki od nas, primjerica ja osobno sam proživio rat ovdje u Hrvatskoj, u ratu je smrt sve prisutna i neselektivna. Oni koji se bore na svim stranama u ratu, zajedno s nedužnim muškarcima, ženama i djecom, svakodnevno vide smrt. A mnogi je i sami doživljavaju. Nitko ne zna koliko je ljudi tijekom ljudske povijesti ustvari pognulo u svim tim ratovima koji su se vodili. Broj je vjerojatno stotine milijuna, čak je i to preblaga, brojka možda nekoliko milijardi ili više. Bez obzira na broj, to je ipak zapanjujuće ljudskom umu, stvarno zapanjujuće. Ipak jedna od naj uznemir stvari u čovjekovoj reakciji na ratove je to što se čini da je većina ljudi pomirena sa uvjerenjem da će oni uvijek postojati ratovi Evo baš eh, anketa je prije nekoliko dana vođena u Europskoj uniji i više od 60% stanovništva Europske unije je uvjereno da će Rusija izvršiti invaziju na Ukrajinu. Također vas pozivam da obratite pažnju na sljedeće citate iz isto jedne nedavne novinske ankete. Uvijek je bilo tučnjava i uvijek će biti ratova, glasi jedna izjava dalje. Jedini način da bude trajnog mira na zemlji je da nitko ne preživi. Nevjerovatna izjava. Dalje. Mislim da nikada neću doživjeti mir u svijetu. Dalje. Rat je neizbježan. Mir u svijetu je obmana. Dragi prijatelji, Jesmo li mi osuđeni kao što mnogi ljudi misle na nastavak beskrajnog ciklusa ratova da ne govorimo o svim drugim uzrocima smrti koji nas okružuju Biblija Ona nam daje uvjerenje da Bog doista ne samo da može već će učiniti nešto u vezi čovječkovog naizgled beskrajnog iskustva sa smrću naše otvaranje svetog pisma kad ga otvorimo jel govori o vremenu kada će veliki neprijatelj smrt sama biti uništena u uvodu smo čitali jel to je, vidite, braćo i sestri, prijatelji Boži, veliki plan vijekova koji će okončati sve ratove, ubijanje, pošasti i ovog neprijatelja smrt. Čovjek želi živjeti što je duže moguće, a ne da mu život ocijeku bolest, nesreća, rat, ubojstva godine ili na bilo koji drugi način Medicinska znanost nam govori da je prosječni životni vijek u SAD-u oko 80 godina što je znatno više od prosjeka od prije samo nekoliko desetljeća. Znanstvenici nam dalje kažu da medicinski proboji u narednim desetljećima mogu omogućiti čovjeku da živi čak 150 godina. Međutim, koliko god obećavajuće zvučalo, sve to blijedi u usporedbi s onim što Biblija uči da je Božja namjera za čovjeka. Božja namjera za čovjeka bila je da živi vječno istina je da su se kršćani stoljećima nadali vječnom životu na nebu a biblija svakako sadrži mnoga obećanja u tu svrhu kršćansku nadu međutim biblija također pruža nadu u život savršen i vječan Upravo ovdje na zemlji. To je zapravo bio boži plan i namjera u stvaranju naših praroditelja Adama i Eve. U knjizi Postanka, evo ako zajedno otvorimo, dakle knjiga Postanka, prvo poglavlje, nakon stvaranja Adama i Eve, Bog im je rekao prema 28. redku, znači postanak 1.28. I blagoslovi ih Bog i reče im Bog. Plodni budite i množite se i ispunite zemlju i sebi je podložite. Vladajte nad ribama morskim i nad pticama nebeskim i nad svakim živim stvorom koji se kreće po zemlji. Biblijski zapis dalje kaže u drugom poglavlju, osmom i devetom redku. I zasadi gospodin Bog vrt istočno u Edenu i smjesti ondje čovjeka kojega je oblikovao. I učini gospodin Bog da iz zemlje izraste svako stablo ugodno pogledu i dobro za hranu i stablo života usred vrta i stablo spoznaje dobra i zla eden je trebao biti uzorak cijeloj zemlji područje vladanja za svog kralja čovjeka bože namjera nije bila da život bude skraćen niti da čovjek živi samo trideset 80 ili čak 150 godina, već da se njegov život na zemlji nastavi zauvijek. Razlog zbog kojeg Božja namjera davanja vječnog života nije ostvarena je taj što su naši praroditelji prekršili Boži zakon. Obećanje vječnog života ovisilo je o poslušnosti. To je bio apsolutni zahtjev od Boga, a o tome svjedoči njegova zapovjed o stablu spoznaje dobra zla i zla, da se ne jede plod sa njega, inače sigurno ćete umrijeti, rekao im je tvorac prema 17. redku drugog poglavlja knjige Postanka. Kada se čovjek oglušio na ovu zapovjed, izrečena je presuda i odmah se počela izvršavati. Evo što je Bog rekao, čitamo treće poglavlje, isto u postanku, treće poglavlje, devetnesti redak. Dakle, postanak 3.19. U znoju svoga lica kruh ćeš jesti dok se ne vratiš u zemlju jer si iz nje bio uzet. Jer prah si, i u prah ćeš se vratiti. Kada je Bog istjerao čovjeka iz edenskog vrta, dao je jednu posebnu odredbu ili učinio jednu pripremu, bolje rečeno kako se čovjek ne bi mogao vratiti, ukazujući da se u vrtu nalazilo nešto što je zapravo omogućavalo čovjeku da vječno nastavi živjeti, a što je bilo simbolizirano sa tim stablom života. O tome čitamo u postanku 3.22. Znači, postanak 3.22 kaže I reče gospodin Bog, evo, čovjek je postao kao jedan od nas, da poznaje dobro i zlo a sada da ne bi posegnuo rukom te ubrao i sa stabla života pa pojeo i živio zauvijek. To je bila Božja namjera za čovjeka. Živjeti vječno. Jedini razlog zašto ta namjera nije ostvarena je taj što je čovjek sagrešio. Nakon što je sagrešio, istjeran je iz tog vrta, iz tog stanja vrtnog, jel? u kojem da je ostao, bi se njegov život nastavio zauvijek. Čovjek se bori protiv ideje smrti. On želi živjeti. Još uvijek ima tu urođenu želju s kojom ga je stvorio Bog. Unatoč bolesti, ozljedama i bolestima. Čovjekova odlučnost da živi je nesalomiva. Zbog toga je čovjek postao lak plijen Sotoninih obmana. Naime, Sotona je pitao Evu o Božoj zapovjedi da će umrijeti ako pojedu zabranjeno voće ona je rekla da je to istina, potvrđujući ono što je Bog rekao. Sotona je međutim kroz zmiju rekao prema postanku 3.4. Nećete vi umrijeti. Pavao u 1. Timoteju 2.14 navodi da je Eva bila prevarena. Pa je i veliki dio ljudske rase podlegao istoj obmani. Eva je htjela vjerovati da neće umrijeti. Toliko je željela živjeti da je vjerovala Sotoninoj laži. Nećete vi umrijeti, a ne u Božju zapovjed. Kako se stvarnost smrti na kraju učinila vidljivom našim praroditeljima, i kako se smrt zapravo počela događati među čovjekom, Sotona je proširio svoju laž. Nabio je, da kažem tako, čovjeku ideju, nametnuo mu je to tako, da je ono što je vidio i doživio bila samo pojavnost smrti. Iznio je ideju da čovjek zapravo uopće ne umire. Da smrt nije ono što se čini. Da je u stvarnosti to samo vrata u drugi dio besmrtnog postojanja. Ova pogrešna misao je osnova većine religija na svijetu. To je osnova za učenje o reinkarnaciji i mnogih drugih teorija bez smrti i vjerskih nauka. Čak i mnogi ispovijedani kršćani vjeruju i podučavaju da postoji dio vas koji ne umire, besmrtna duša. Kada je po svim drugim izgledima smrt odnijela daljnju žrtvu. tako većina ljudi svih religioznih vjera tvrdi da doista nema smrti, nesvjesno time dajući pristanak izjavi koju je tako davno iznio Sotona. Nećete vi umrijeti. To sve iz temeljnog razloga što nitko ne želi umrijeti. Biblija međutim braćo i sestre i dragi prijatelji kaže da je smrt stvarnost. Apostol Pavao kaže u poslanici Rimljanima 6:23 da je plaća za grijeh smrt. Prorok u Ezekielu kaže, možemo to zajedno čitati, Ezekiel osamnaest poglavlje, četvrti redak, znači knjiga proroka Ezekijela, osamnaest poglavlje, četvrti redak kaže Evo sve su duše moje, kako duša oca, tako je moja i duša sina. Duša koja griješi, ona će umrijeti. Zapazite da ovaj redak uopće ne upućuje na to da je duša besmrtna već da je podložna smrti ako bude proglašena krivom zagrije stanje smrti može se jednostavno opisati kao odsutnost života odnosno potpuno nepostojanje ili zaborav u knjizi propovjednika deveto poglavlje peti redak Božja riječ kaže, znači propovjednik 9:5 jer živi znaju da će umrijeti, a mrtvi ne znaju ništa. Niti imaju više nagrade jer je zaboravljen spomen na njih. Ovdje se ne pravi razlika između zlih mrtvih i pravednih mrtvih samo da su mrtvi svi oni i da ne znaju ništa. Čovjekova nada za vječni život temeljena na Božim obećanjima, braćo i sestre i dragi prijatelji, leži u obnovi života od Boga kroz uskrsnuće mrtvih. U prvoj poslanici Korinčanima, 15. poglavlje, dakle prva poslanica Korinčanima, 15. poglavlje, apostol Pavao kaže ovako u 13. redku. Ako nema uskrsnuća mrtvih, tada Krist nije uskrsnuo. Dalje 17. i 18. redak. A ako Krist nije uskrsnuo, uzaludna je vjera vaša. Još ste u svojim grijesima, tada su propali i oni koji su usnuli u Kristu. Pavao ovdje govori o kršćanima. Ako nema uskrsnuća mrtvi, onda su čak i kršćani piše ovdje propali kada umru. Da ne govorimo o ostatku čovečanstva. Pavao nas međutim u istom poglavlju uvjerava da će doći do uskrsnuća. Čitamo 21. i 22. redak. Jer budući da je po čovjeku došla smrt, po čovjeku je došlo i uskrsnuće mrtvi. Jer kao što u Adamu svi umiru, isto tako će u Kristu svi biti oživljeni to uskrsnuće za sve temelji se na Isusovom otkupiteljskom dijelu koje će tu nadu učiniti stvarnošću. Pavao kaže ovako u drugoj poslanici Timoteju, dakle druga poslanica Timoteju, prvo poglavlje, deseti redak. Druga Timoteju, 1.10. Evo on tu kaže, govorići o Isusu kao našem spasitelju. Kaže, ali se očitovala sada pojavljivanjem našega spasitelja Isusa Krista koji je uništio smrt i dao da zasvijetli život i besmrtnost po evanđelju. Adamu i njegovoj rasi dan je život. I svaka priprema za njegov nastavak, ako budu bili poslušni zauvijek. Adam, međutim, nije imao, niti mu je ikada obećana besmrtnost. Što se onda podrazumijeva pod ovom izjavom ovdje da je Isus uh, dao da zasvijetli život i besmrtnost po evanđelju. Da bismo odgovorili na to pitanje, prvo moramo znati što je evanđelje koje se spominje u ovom retku. Ukratko, evanđelje znači dobre vijesti ili radosne vijesti. Grčka riječ prevedena evanđelje u ovom tekstu svetog pisma ista je kao što se koristi u poznatim riječima koje su zabilježene u evanđelju po Luki. Drugo poglavlje, molim vas da otvorimo zajedno taj tekst, znači evanđelje po Luki, drugo poglavlje, deseti i jedanesti redak. Znači Luka 2, deset i jedanest i reče im anđeo. Ne bojte se, jer evo javljam vam dobru vijest o velikoj radosti koja će biti za sav narod. Danas vam se u Davidovu gradu rodio spasitelj koji je Krist gospodin. To su doista bile radosne vijesti, dobre vijesti. Međutim, ovo nije bio prvi put da je evanđelje propovjedano. Apostol Pavao u poslanici Galačanima, evo ako otvorimo to zajedno, treće poglavlje, znači Galačanima treće poglavlje, on tu u osmom redku kaže, Galačanima 3.8, a pismo je predvidjevši da će Bog po vjeri opravdavati pogane, unaprijed propovjedalo Abrahamu evanđelje, rekavši u tebi će biti blagoslovljeni svi narodi. Ono na što Pavao ovdje ukazuje, desilo se više od dvije tisuće godina prije anđelskog navještenja pastirima. Citira riječi koje je Bog izgovorio Abrahamu, kako je zabilježeno u knjizi Postanka, 28. poglavlje. Što ćemo otvoriti? Znači Postanak, 28. poglavlje. Čitamo 14. redak, znači Postanak 28.14 tvoje će sjeme biti kao prah zemaljski i raširit će se, ćeš se na zapad i na istok i na sjever i na jug u tebi i u tvome sjemenu bit će blagoslovljena sva plemena zemlje primjećujemo da bog nije rekao u tebi i u sjemenu tvojem će sve obitelji na zemlji biti odvedene na nebo ne. Sve obitelji na zemlji će biti blagoslovljene. To je toliko stoljeća prije anđelske objave pastirima. Kristovo evanđelje, propovjedano Abrahamu. Sve obitelji na zemlji moraju biti blagoslovljene kroz obećano sjeme to sjeme je Krist. Ovu temu su proroci razvili kroz cijeli stari zavjet, a povezana je i s mišlju o budućem zemaljskom kraljevstvu koje će blagosloviti cijelo čovječanstvo. Evo, govoreći o tome, ajmo vidjeti što Izaija kaže u devetom poglavlju. Dakle, Izaija, deveto poglavlje. Čitamo šesti redak. Pardon, sedmi ja se ispričavam. Znači, Izaija 9.7. Kaže, jačanju njegove vlasti i miru neće biti kraja. Zapazite. Znači, ovaj izraz je jako zanimljiv. Jačanju njegove vlasti. E, inače, srobosti koji ja sam citirao iz prijevoda e, verzija Kralja Jakova, malo suvremeniji prijevodi sa izvornih jezika, to malo može i točnije čak prevode Ja pogledat ćemo još jedan prijevod koji mi je trenutno pri ruci, jedan od novijih prijevoda, e, znači Izaija Aija 9.7., kaže spominje vlast beskrajna i mir beskonačni bit će na prijestolju davidovom i u carstvu njegovom jel? znači riječ je o širenju drugim riječima jel jačanju širenju jel dakle to ukazuje da će se to kraljevstvo znači proširiti ili povećati kako bi uključilo sve narode, sve obitelji na zemlji. Evo recimo isto, možda neki od prijevoda trenutno koje imamo, evo zagrebačko isto izdanje Biblije Izaija 9. poglavlje sedmi redak ovdje isto kaže veli na daleko vlast će mu se sterat vidite na daleko vlast će mu se sterat jel znači proširit će se jel prostrti jel? i kaže miru neće biti kraja jel evo, možete pogledati dakle, razne prijevode koji su vam dostupni pri ruci da vidite da uhvatite tu misao sa tih izvornih jezika jel evo još jedan recimo, prijevod isto ovdje kaže možda još najbolji od svih koje sam citirao znači Izaija 97, to je Đaković prijevod, kaže proširenju njegove vlasti i miru neće biti kraja na prijestolju Davidovu i njegovu kraljevstvu. Proširenju, znači još točnije prevodi. To napredovanje misli i proročanstava nastavilo se sve do Isusova rođenja, što je kulminiralo ranije navedenim riječima kako je zabilježeno u Luki 2.10, što smo malo prije čitali isto. Stari zavjet je obećao da će sjeme doći. Anđeli su rekli da se sjeme rađa. Doista, to su bile radosne vijesti za sve ljude, sve obitelji na zemlji. Vijesti o kojima se govorilo diljem starog i novog zavjeta. Apostol Pavao u Galačanima 3 16 kaže, dakle Galačanima 3 16, a ta su obećanja dana Abrahamu i njegovu potomku ili doslovno sjemenu. On veli i sjemenima kao o mnogima, nego kao o jednomu i sjemenu tvojemu, a to je Krist kasnije u istom ovom poglavlju, u 29. redku, Pavao dodaje A ako ste Kristovi, onda ste Abrahamovo sjeme i baštinici po obećanju. Drugim riječima, oni koji pripadaju Kristu, sjemenu, oni koji su pravi kršćani, također se ubrajaju u dodatne članove Abrahamovog sjemena i baštinike istog obećanja u tebi i u tvome sjemenu. Sve će obitelji na zemlji biti blagoslavljene. Apostol Pavle isto piše u prvoj Korinčanima 12.12. Prva 12. znači Korinčanima 12.12. 12. kaže... Jer kao što je tijelo jedno i ima mnogo udova. I svi udovi toga jednoga tijela su premda mnogi jedno tijelo. Tako i Krist. Zapazite. Ovdje je Kristus poređen s ljudskim tijelom, s Isusom kao glavom i crkvom svim pravim kršćanima kao ostalim udovima tijela jedno tijelo glava i drugi udovi čini krista ova klasa krista glava i tijelo zajedno jedino je sjeme o kojem pavao govori i za koje biblija i u starom i u novom zavjetu kaže da će na kraju blagosloviti sve ljude Ove činjenice, draga braćve i sestre, pomažu objasniti zašto blagoslovi obnove nisu mogli započeti odmah nakon Isusove smrti i uskrsnuća i zašto se njegovo kraljevstvo tada nije moglo uspostaviti. Djelo ovog sadašnjeg doba u međuvremenu bilo je odabrati i razviti to tijelo, tu klasu sjemena, udove Krista. Jer će oni biti ti koji će dijeliti te buduće blagoslove čovječanstvu sa svojom glavom Isusom, koji će znači s njim sudjelovati u tom dijelu blagoslivljanja svih obitelji na zemlji ti budući članovi ove posebne klase moraju biti prokušani, dokazani. Moraju uzeti svoj križ. Moraju biti kršteni u Isusovu smrt. Čitamo u vezi toga u poslanici Rimljanima šesto poglavlje treći redak. Dakle, Rimljanima šest tri. Gdje stoji? Zar ne znate, da koji god bija smo kršteni u Krista Isusa, u smrt njegovu bija smo kršteni. Oni moraju biti u simboličnom smislu, figurativno govoreći, obezglavljeni. Imati samo Isusa za glavu. I moraju slijediti jaganjca, bez obzira na to gdje on ide doista, kao što je Pavao isto rekao u drugoj Timoteju 2.12, ako trpimo, također ćemo vladati s njim. Isus je noć prije raspeća dao predivno obećanje svojim učenicima, onima koji će biti pravi kršćani. Čitamo o tome u Evanđelju po Ivanu, 14. poglavlje, dakle Evanđelje po Ivanu, 14. poglavlje, drugi i treći redak. U kući moga oca ima mnogo stanova. Da nije tako rekao bih vam, idem vam pripraviti mjesto. I ako odem i pripravim mjesto za vas, ponovno ću doći i uzeti vas k sebi da i vi budete tamo gdje sam ja. Postoje mnoge sfere života koje postoje u Božjem svemiru. Niže životinje, ljudi, anđeli, kneževine, moći, mnogi različiti životni nivoji postojanja, mnogi stanovi. Međutim, Isus ovdje u ovom tekstu kojeg smo čitali govori da nijedan od tih stanova neće biti prebivalište njegove crkve, njegove nevijeste. Zapazite šta on tu kaže. Je. On kaže na kraju drugog redka, idem vam pripraviti mjesto, novo mjesto koje nikada prije nije postojalo. Apostol Ivan nadalje kaže, u, evo ako otvorimo zajedno, prvu Ivanovu 3.2. Znači prva Ivanova poslanica, treće poglavlje, drugi redak. Ljubljeni, sada smo sinovi Boži i još se nije očitovalo što ćemo biti. Ali znamo da ćemo, kada se on pojavi, biti poput njega, jer ćemo ga vidjeti kao što on jest. Isus kada je uskrsnuo, bio je visoko uzvišen. Evo, čitamo o tome u poslanici Filipljanima drugo poglavlje, deveti redak, dakle Filipljanima 2.9, kaže Stoga ga je Bog i preuzvisio i darovao mu ime koje je iznad svakoga imena crkva, članovi njegovog tijela, također će primiti slično slavno uskrsnuće i biti s njim. O njima apostol Pavao govori kao o onima koji traže slavu, čast i besmrtnost prema Rimljanima 2.7. E, ako se podsjetimo na trenutak na onaj redak iz druge Timotiju 1.10, kojeg smo ranije čitali, da je Isus rasvijetio besmrtnost i život evanđeljem. Onda razumijemo da je život koji se u tom redku spominje buduća nada svijeta ovdje na zemlji u vremenima obnove. Dok je besmrtnost nagrada za vjernost onima koji doista slijede Isusa, čak i do smrti. Vjernim članovima njegovog tijela. Čitamo u otkrivenju, drugo poglavlje, 19. redak, znači otkrivenje, dva 19 Znam tvoja dijela i ljubav i služenje, i vjeru, i tvoju postojanost, i tvoja dijela. I da je posljednjih više negoli prvih. I onda treće poglavlje, 21. redak. Onome tko pobjeđuje, daću da sjedi sa mnom na mojem prijestolju. Kao što i ja pobjedih i sjedoh sa svojim ocem na njegovo prijestolje, Razlika između života i besmrtnosti u tom redku iz druge Timoteju 1.10 je u tome što život ovisi o vanjskoj hrani za svoj nastavak, ali besmrtnost nema takvu ovisnost, nema takav zahtjev. Besmrtnost je prvo posjedovao samo Jehova Bog, uzdigao je svog sina Isusa, na taj visoki položaj zbog njegove vjernosti kao otkupitelja čovjeka. Vjerna crkva, članovi Isusovog tijela, ostatak klase sjemena, također će biti uzvišena na tu istu božansku, besmrtnu prirodu koju posjeduju Bog i Isus. Čitamo o tome u drugoj Petrovoj prvo poglavlje. Dakle, druga Petrova prvo poglavlje, četvrti redak. I tu stoji. Čime smo obdareni, nada sve velikim i dragocjenim obećanjima, da putem njih, umaknuvši pokvarenosti koja je u svijetu zbog požude, budete dionici božanske naravi. Svrha sadašnjeg evanđelskog doba bila je tražiti one koji su doista voljni slijediti Isusove stope. Položiti svoje živote u žrtvu, kao što je On to učinio. Čak i među ispovjedanim kršćanima, relativno malo njih bilo je spremno živjeti život potpune posvećenosti Bogu. Ovako čitamo u Mateju 7. poglavlje 14. redak. Dakle, Matej 7. poglavlje 14. redak. Jer uska su vrata i tjesan je put koji vodi u život, u taj besmrtan život, u božansku prirodu. I malo ih je zapazite, malo ih je, koji ih nalaze. I također Luka 12.32, dakle Luka 12.32, ne boj se, stado malo, zapazite, stado malo, jer svidjelo se ocu vašemu dati vam kraljevstvo. Prošlo je gotovo 20 stoljeća i odabir ovog vjernog razreda još uvijek nije završen. Ali nazire se kraj odabira. Tada će blagoslovi života i obnove pritjecati čovječanstvu. Blagoslovi svim obiteljima na zemlji kroz obećano Kristovo kraljevstvo. Obećano sjeme. Apostol Pavao govori o tom nadolazećem kraljevstvu koje će uspostaviti Krist sjeme kako bi blagoslovio cijelo čovječanstvo. On kaže ovako u prvoj poslanici Korinčanima 15. poglavlje, znači prva Korinčanima 15. poglavlje, čitamo 25. i 26. redak. Jer on mora kraljevati, dok ne položi sve neprijatelje pod svoje noge. Posljednji neprijatelj koji će biti uništen jest smrt. Kasnije u ovom poglavlju cijeloj se stvari daje sekvencijalni, sekvencijalni red. Znači, da kažemo, redoslijed nekakav. Jel? Čitamo 49. redak, Kaže, i kao što smo nosili lik zemljanoga, nosit ćemo i lik nebeskoga. To jest, treba promijeniti prirodu za crkvu. Od zemaljske u nebesku. Onda u 54. redku, Pavao nastavlja, 54. redak, tako će se, kada se ovo raspadljivo zaodijene u neraspadljivost i ovo smrtno zaodijene u besmrtnost, ispuniti napisana izreka pobjeda, proguta, smrt. Ovaj nas redak podsjeća da ljudi nisu besmrtni, jer se ne može obući besmrtnost ako je već imaju, jel' tako? vjerna crkva će obući besmrtnost Božijom snagom. Izraz u ovom redku pobjeda proguta smrt govori o rezultatu slijeda događaja o kojima se govorilo ranije u redku. Drugim riječima, jednom kada vjerna crkva bude dovršena, i primi svoju nagradu zbroj svih ostalih biblijskih obećanja o nadolazećem zemaljskom kraljevstvu obnovi i vremenu blagoslova svih obitelji na zemlji bit će ispunjen u izjavi pobjeda proguta smrt ova izjava je citat iz 25. poglavlja Izaije. Možemo vas da otvorimo zajedno taj dio Bože riječi. Znači Izaija 25. poglavlje. Izaija 25. poglavlje. U tom proročanstvu Kristovo dolazeće kraljevstvo prikazano je kao gora gospodinova. I čitamo redke šesti, osmi i deveti. I priredit će gospodin nad vojskama na ovoj gori svim narodima gozbu od pretiline, gozbu od odležanih vina, od pretiline pune moždine, od dobro pročišćenih odležanih vina. Pobjedonosno će on smrt progutati i obrisat će gospodin Bog suze sa svih lica i uklonit će se sve zemlje sramotu svoga naroda, jer je gospodin to rekao. Kada se dovrši dijelo sakupljanja prave crkve, kada budu obukli besmrtnost, tada će biti vrijeme da se ovo proročanstvo i mnoga druga poput njega ispune ovdje na zemlji. Kristovo kraljevstvo, draga braće i sestre i prijatelji, će biti vrijeme mira, a ne rata. Evo što čitamo u sljedećih nekoliko tekstova. Najprije otvorimo knjigu proroka Hošeje, to je odmah nakon Danijela, Hošeja 2.18. Znači Hošeja 2.18 kaže um, da će u taj dan, pred kraj redka kaže, izbiti luk i mač i boj iz zemlje i učinit ću da oni leže u sigurnosti. Za vidjeli kakvo obećanje? Onda Zaharija, knjiga proroka Zaharije, deveto poglavlje. Zaharija, deveto poglavlje. Deseti redak kaže i luk će ratni biti sasječen i navijestit će on mir ne zna bošcima. Zamislite si to. Onda knjiga proroka Hagaja, drugo poglavlje. Hagaj, drugo poglavlje, sedmi i deveti redak. Kaže i potrešću sve narode i doći će žudnja svih naroda kaže ispunit ću ovaj dom slavom, govori gospodin nad vojskama i deveti pred kraj kaže i na ovome ću mjestu dati mir, govori gospodin nad vojskama. Zatim Izaija 32.18, Izaija 32.18, Kaže, moj će narod prebivati u mirnu prebivalištu, u sigurnim nastambama i tihim počivalištima. Nevjerovatno, jel? A psalmista je ovako napisao u 46. psalmu, znači 46. psalam, 9. i 10. stih. Kaže, on do nakraj zemlje čini da prestanu ratovi. On lomi luk i prelama koplje, bojna kola u ognju on sažiže. Primirite se i znajte da ja jesam Bog. Ja ću biti uzvišen među poganima. Ja ću biti na zemlji uzvišen. Mnoge će se stvari promijeniti u Kristovom dolazećem kraljevstvu na zemlji. Danas često pitamo druge kako ste. Odgovor je mnogo puta joj boli me ovo ili boli me ono, ili jedva hodam, ili ukočla mi se kičma, ili da ne nabrajam sada dalje. To su uobičajene teme razgovora u današnjem svijetu. Međutim, primijetite što prorok kaže o tom dolazećem kraljevstvu u Izaiji 33. poglavlje 24. redak. Izaija 33.24. Kaže, i neće stanovnik reći bolestan sam. Neće reći bolestan sam. To je ono, braće i sestre i dragi prijatelji, što će vrijeme obnove donijeti. Svatko tko bude poštivao pravedne zakone kraljevstva moći će živjeti, a da im život ne bude odsječen ratom, bolešću, pošašću, ubijanjem ili bilo kojom drugom bolesti. Život neće biti samo u dobi od 70, 80 ili 150 godina, kako znanstvenici predviđaju, već zauvijek svima koji će u to vrijeme poštivati pravedne zakone kraljevstva. Apostol Ivan daje mnoge prekrasne slike tog dolazećeg kraljevstva u otkrivenju. Među njima su sljedeće riječi u 21. poglavlju otkrivenja, znači 21. poglavlje otkrivenja, reci 3 do pet i začuh jak glas s neba koji reče, evo, prebivalište Božje je s ljudima i on će prebivati s njima i oni će biti njegov narod. I sam Bog će biti s njima i bit će Bog njihov. I obrisat će im Bog svaku suzu s očiju i neće više biti smrti ni tuge, ni jauka, ni boli više neće biti, jer ono prijašnje je prošlo. I reče onaj koji sjedi na prijestolju, evo sve činim novo. I reče mi, piši, jer su te riječi istinite i vjerne. Tako, braćo i sestre i prijatelji, mi imamo konačno uništenje posljednjeg neprijatelja smrti zajamčeno Božjom sigurnom riječju. Amen.